Na ovoj livadi u jesen 2025. s radom će započeti novi karlovački dječji vrtić i jaslice. To je objekt koji će biti samostojeći objekt sa jednim katom. Oko vrtića biti će izgrađeno parkiralište sa 69 parkirališnih mjesta te sa velikim dječjim igralištem, s time da ćemo zadržati sve postojeće zelenilo koje se sada nalazi na ovoj čestici. Tlocrtna površina vrtića biti će 2700 kvadrata. To će biti vrtić za 200 naših mališana i to u 10 odgojno-obrazovnih grupa i to 4 jasličke i 6 vrtićkih. I ne bi ovo bila vijest da se ne radi o vrtiću čija će se vrijednost, osim materijalne, mjeriti i po drugim parametrima. Prvi je taj što će biti izgrađen u bivšoj vojarni Luščić, čime će započeti potpuna prenamjena ovog nekadašnjeg vojnog objekta. Kao što vidite, uklanjaju se i ove hale, a to je i preduvjet za izgradnju prometnice koja će isto tako biti izgrađena u vojarni Luščić. Inače, cijela ta prometnica je dio jednog šireg ITU projekta Parka Grabrik, odnosno prometnice u Luščiću, odnosno jednog projekta biciklističkih staza. Novi dječji vrtić bit će i energetski neovisan. Na krovu će biti izgrađena sunčana elektrana koja će proizvoditi energiju za potrebe vrtića, a u slučaju i viška energije, energija će se vraćati u niskonaponsku mrežu. Što se tiče grijanja, to će biti dizalice topline sa podnim grijanjem. Znači da će vrtić biti potpuno neovisan, imat će vrlo male troškove. Gradske vrtiće u Karlovcu polazi više od 1500 mališana zaposlenih roditelja. Iz gradskog proračuna za rad predškolskih ustanova godišnje se izdvaja 6,3 milijuna eura. Ipak, svake godine oko 60 djece ostaje neupisano. To će se promijeniti s izgradnjom vrtića u Luščiću, ali već gotovo dovršenih vrtića u Rečici i školi Hrnetić. Vjerujem da ćemo ispuniti onaj naš plan da svako dijete ima svoje mjesto u vrtiću bez obzira jesu mu roditelji zaposleni ili ne. Sa ova 3 objekta nećemo stati, vidjet ćemo, onda će nam se pokazati i neki drugi modeli, tu prije svega mislim na podršku privatnim vrtićima. Vrijednost investicije je veća od 8 milijuna i 700 tisuća eura. Oko 2 milijuna stigla su iz Nacionalnog programa za oporavak i otpornost, a ostatak sredstava će kreditom osigurati grad. Unatoč velikoj investiciji, cijena gradskih vrtića od 90 eura po djetetu neće se mijenjati. Mi nismo dizali cijenu vrtića zadnjih 7 godina, ne namjeravamo to činiti, tako da ono što sigurno mogu danas reći, cijena vrtića će ostati na ovoj razini na kojoj je. Nakon vrtića, u vojarni Luščić gradit će se i osnovna škola, a između nje i vrtića razmišlja se i o izgradnji doma za starije osobe.